idemo dalje i to sada sa dvije djevojke ovdje na pozornici. Stižu nam Stella i Chiara, koje su nekada davno svirale u bendu Ups, isto bend kao što je bio i Crazy Rock danas ovdje na festivalu Neki novi klinci. I bezbroj puta su, evo, kao takve s tim bendom i u tome bendu nastupale i na ovim pozornicama u Domu Vinodolskom i na pozornicama u Crikvenici. Danas će nam Stella Judy i Chiara Pečaver odpjevati pjesmu E sad dolazimo do onog dijela Parnog valjka. Pjesma se zove Dođi. Pa dajte na veliki pljesak, molim vas, za ove dvije prekrasne djevojke. Yeah.